Evo, već si spomenuo kako ti je znala, pa možemo tako reći prigovoriti kako ima i drugi, a ili nešto. Pa jest, i dan danas to prigovara. Tata, prijateljice me zovu kod njih kući, kad odem kod njih kući, kod njih je sve sređeno, uređeno, imaju struju, imaju vodu, imaju ovo, imaju ono. Mi ne imamo. A ona uz svijeću, jel? Pa lampa, svijeća, kako se snađeš, fenjer. Kakvog je ona zdravlja, eto? Pa da ti budem iskren, sad je ekstra zdravlja, kakvog je bila unazad, hajde recimo 6-7 godina, imala je par operacija na sebi, život je visio u koncu i tako dalje. Ozbiljno? Jeste. Sad dobro? Sad je, hvala Bogu, kodren. Kodren? Kodren. A kako Salko? O Salko za sad dobro, i ako nisam moram biti. Hoću, neću, ne pita me niko je sam dobro ili nisam. Trpiš? Trpim, guram, šutim i... jer imam i za koga. Ne smiješ pakati, čuva. Ovih dana se na društvenim mrežama pojavila priča o samohranom ocu Salki i njegovoj kćerkici Miji, koji su se, prema riječima mnogih, našli na samom dnu. Tako se ova njihova priča može navesti kao još jedan primjer patnje i mučenja gdje su ljudi, pa i čitave porodice, prepuštene sami sebi. Međutim, po svemu sudeći, da ne propadnu dalje, pobrinula su se prvenstveno njihove prve komšije, koje su uspjele sačuvati mladog oca i njegovu kćerku od daljnjeg tonjenja. Tako se njihova priča preokreće u jednom smjeru koji će, po onome što smo zatekli, postati jedna prava bajka u kojoj se ispunjavaju želje malene Mije, gdje će ona umjesto svijeća, zaleđene vode u kantama i šupljeg krova, dobiti život dostojan svakog ljudskog bića, pa tako i oca Salke i njegove malene djevojčice Mije. Gdje si Mija? S ti Mija? Da. Evo ide i Salko. Šta ima? Ništa. Si bila u školu? Kad si došla? Malo prije. Koji si razred? Prvi. Salko je? A on je tebi? Baba. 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 Hajde se. Sredi se. Dobar dan, selam, ali kako ti godi? Alejkum selam. Salko. A prezme? Bajrić. Salko Bajrić. Jeste. Gdje smo, Salko? Gdje smo došli? Maline, magistralni put. Mjesto Maline. I došli smo, ovo je nešto kolektivna kuća, jel? Pa... smještaj, državni. Pa državni smještaj, ovo je, ali... kako da objasnim, kako da kažem, tu niko nema ni nikakva odobrenja, ni nikakav papir da je vlasnik ili da je nešto. Ozbiljno. Ali nemaš ni problema ništa? O, nema tu niko problema, evo čovjek toliko ogromnu kuću ima, pa... Koliko si dugo ovdje? Ja, pa evo sad će druga godina. Druga godina? Ja. Mija, šta ima? Ja sam Šadi. Ja sam Mija. Ti si Mija. Mija ima koliko godina? 9. 9. Ideš u školu? Da. Koji si razred? Prvi. Prvi. Je li učiteljica ili učitelj? Učiteljica. Učiteljica? Da. Kako ide školom je? Dobro. Dobro? Malo ocjena. Jesi počela ocjene kod vas? Ili je to tek u drugom? Da. Dobro. Šta kaže učiteljica? Je li zadovoljna? Da. Dobro. Kaže, evo ide baba, Salko. Evo ja te on završio s poslom, samo skinuo na radne stvari i krenuo kući. U suštini imaš blizu? Ja, pa evo ovdje ovo naravno. Radno mjesto? Ja. Šta je tačno tamo? Pansion za cuke. Pansion. Vidjeli smo mi na navigaciji, znači već je to mjesto obilježeno kao takvo i... Znači tu si. Koliko dugo već? Pa evo već 2 mjeseca. 2 mjeseca? Ja. Jesi zadovoljan? Pa moram biti. Dobro. Gazda? Gazda nema boljeg. Je on zadovoljan? Jest. Više sam ja s njim zadovoljan nego on sa mnom. Šta se radi? Kakva je vrsta posla? Pa cuke su na, kako bi ti rekao, na vikend dođu, ti ostaviš svoje cuke 5, 6, 10 dana, ti otputuješ negdje, znači njega, hranjenje, izvođenje, šetanje. Briga. Briga, baš 100%-na briga. Ali u suštini, evo, došli smo ovdje radi vas, a ne radi tvog posla, iskreno, ali došli smo radi priče koju smo vidjeli, koju je objavila Dina. Smijemo reći tako. Rećite, slobodno. Ona je prva bila koja je to objavila i pokrenula se jedna lavina, koliko smo shvatili. Portali su to podijeli. Svi mogući portali, ja mislim da su podijelili. Mislim, a opet nisam siguran, tako da... Ovdje ovo je priča gdje se malo miješaju, što bi rekli, ono osjećaj. Znači, ovdje je malo i teška priča, a ujedno i jedna pozitivna priča o ocu. Ti si otac, samohrani? Samohrani otac. Koliko dugo već? 5 godina. 5 godina. Koliko ste dugo bili u braku? S njenom majkom? Da. 20 godina. Ozbiljno. 20 godina. Imaš li još djece osim Mije? S njom ne. Da. S njom ne. Mija, znači njoj je 9. Tako je. I ona je ostala sama s tobom, znači kad je imala 4. 4 godine i 3 mjeseca, tačnije. Je majka živa? Jeste. Aha, nije znači smrt bila, nije? Nije. Dobro. Jednostavno se razišli, nema više onog... Dobro. Dobra između dvije osobe. Ona se okrenula svom životu, kakvom vodi. Meni nije godilo, ja sam za svoje dijete i borim se za nju i borit ću se dok sam živ. Dok ima krvi u meni, ja ću se za nju boriti. I tu nema. Je ona u Bosni? Ne. Nije. Napustila je, otišla van? U Evropi. Dobro. Je li ima neki kontakt sa djevojčicom? Ne. Ozbiljno? Ne. Sve ove godine ništa? Nema nikakvi. I on se sjeća? Sjeća se, ali... Ona je, on se sjeća? Sjeća se, ali kad se prisjeti, tu je po 10 dana ubjeđivanja i tješenja. Jer ipak nije to lako, nije to... Znači malo dijete, ali ipak on uhvati je depresiju, uhvati je... Pa uhvati je, jer znaš kako je, ona ima 9 godina, ona ima zahtjeva i pitanja... Šta je bilo, kako je bilo, zašto mi je ovako, zašto nismo onako, zašto djeca u školi žive drugačije od nas i tako dalje. I onda hajde ti njoj to objasni. Kako objasniti? Pa evo, kako, šta ti kažeš? Šta je, kako uspiješ? Pa uspijem, evo, radim ovdje da bi imao za nju i eto. Da. Što se tiče, znači, stanarine to ne plaćaš, a ovdje ostalo, jel imate struju? Nemam struje, nemam vode, prokišnja je na 6-7 strana i tako dalje. Kako onda živite? Vjerujte mi, nija sam ne znam. Snalazim se na sve moguće načine. Grijete se na drva, jel? Na drva, da. Tu smo vidjeli ovo malo što ima i... Da. Ali niste i sam u ovoj kući, to smo saznali. Ovo su takve barake da svaki stan ima neko živi, eto. Jedno, ova je prazan, tu niko ne živi, ovdje je komšija, onda od mene komšija, onda druga strana i tako. Znači puna je baraka? Pa nije puna, ovaj stan je prazan. Ne, mislim ima ljudi. Ja, ljudi ima, ja. Svi ostali imaju. Ja sam razumio 5-6 porodica, jel? 6 porodica. Znači 3 ovdje, 3 tamo. Da. Gdje si bio prije 2 godine? Živio sam u Tuzli, plaćao sam kiriju dok sam mogao. Jesi tad radio negdje? Pa radio sam privatno. Radio si uvijek, znači? Znači uvijek radim, od 0 do 24, što bi se reklo. A rođen si gdje? U Zavidovićima. U Zavidovićima si rođen. Jesi išao u školu ti? Jesam. Dobro, imaš neku... Mašinski tehničar. Imaš i srednju. Jesi imao u struci gdje posao? Ne. Nisam. Jesi planirao negdje? Da li bi išao? Jesam, išao bi, ali van Bosne ne. Ne, ne mislim van Bosne, nego ovdje, znači ako ima firma, jer... Ja znam da postoje oglasi da se traže mašinski tenčari, sada ste traženi. Pa jesu traženi, ali... Što su mnogi otišli vani. Ako ćemo iskreno, ruka ruku mije. Ne možeš proći, jel? Pa ne možeš proći, to je normalno. Trebaš imati nekog unutra da bi ti dobio posao. Ako me razumiješ u čemu priču. Eto, to je to. Jer nema gdje nisam vrata otvarao što se tiče posla i pomoći i svega i svačega, ali kako uđeš, tako izađeš. Kada bi ti neko ponudio iz neke fabrike bosanske posao, lupa, sad u Tuzli, u Srebreniku, u Lukavcu. Obje ručke bi prihvatio taj posao. Bili se preselio tada sa djevojčicom i... Pa o tome bi morao razmisliti, da ti budem iskren, jer komšiluk mi je takav da sam se vezao više za komšiluk nego za vlastitu kuću. Komšiluka da nije bilo, ja ne znam kako bi završio, da ti budem iskren. Ozbiljno. Bokan. Mija, kako ona u školu? Je li malo kasnila, smijem li to pitati? Nije. Sa 9 godina u prvi razred. Što se tiče škole, jest. Dobro. Kasnila je jer smo imali problem prijava. Prebivalište, adresa. Da. I onda smo nekako to uspjeli završiti. Prije jedno 15-20 dana, evo, krenula u školu. Nije uspjela od septembra, znači? Nije, nije. Hoće li moći? Kako, šta kaže učiteljica, evo? Šta kaže Mija? Za sad je hvale, uči, upija, ko da je spužvica mala i tako. Da. Je li znala već šta prije škole, ovako da si... Pa znala je slova, brojeve, napisat svoje ime, prezime i tako. Da, nije, znači odšla nespremna totalno. Nije. Znači uspjela je... Pa znaš kako je, roditelj uvijek da ne znam šta dijete napravi, ono je za njega nespremno. Da. Uvijek može bolje. Kako si prihvatili u školu? Vjerujem mi, ja mislim da su je prihvatili tako dobro i tako srdačno, ko da je s njima 100 godina. Koja škola, pitanje? Druga osnovna na Živinici. Mija, jel se sviđa u školi? Da. Da? Povučena, tiha, ako je pitaš odgovori, ako ne pitaš ono ćeš šutit 5 sati. Kažeš rođen si u Zavidovićima, tamo si, jesi tamo išao u školu? Ne. Pošto je to drugi kanton, tu pripada Zavidović. Nisam tamo išao u školu, završio sam osnovnu u Ljubljani, onda sam nastavio u Berlinu školu. Ozbiljno? Znači mogla bi se diploma lagano? Mogla. Pa dobro onda. To nije problem nikako. Nije problem. Bio si, znači, dugo vani? Pa oko 15 godina sam bio. Nije bilo šanse da ostaneš? Pa mogu ti reći da jesu bile šanse, ali Bosna je Bosna, ono, kako bi ti rekao. Tamo sam 10 godina, ovdje jedan dan dišem punim plućima. Svoj na svome. Salko, znači, pravi Bosanac. Pa mogu ti reći da jesam i to s ponosom. Osjećaš se tako, znači? Tako se osjećam i tako mislim da jesam. Najbitnije je kako se čovjek osjeća, znači ono, kad je kaže puno star, ako se osjeća mlađe, onda je mlađi. Je, pa ja imam 38, ali osjećam se kao da imam 50. Nije te mazio život, jel? Pa nije, vjeruj mi da nije. Od samog djetinjstva pa evo sve je do sada. Imaš kakve pomoći generalno? Imaš koga svoga, porodice, ima ko članova da ti... Imam porodice, ali kako bi ti rekao? Ne moramo imenovati, znači pomoći nema. Nema nikakve pomoći, niti bi tražio od svojih pomoći. Jer tvoj ti je najgori, tako da... Ja kad sam shvatio, kad sam se čuo u tebe sa gazdoma i kad sam se čuo sa Dinom, koja je, evo, mi smo došli po njenoj objavi, kaže da si skroman, da nisi tražio tu. Pa nisam, jer... Nisi se obraćao za tu pomoć. Nisam se, da ti budem iskren, nikome obraćao, jer nikad se nisam ni obraćao. I meni se na telefon rekao, ja hoću da zaradim svojim rukama. Pa normalno, jer ono što zaradim, znam da sam zaradio, a sad da idem nekome, kako da kažem, daj pomozi, gurni me malo, i tako, nikad to nisam radio, ovo mi je prvi put u životu, na ideju drugih koji su vidjeli da mi je stvarno jako gadno i tako. I onda sam ja pristao, mada svaki put kad s nekim razgovaram, poslije razgovora zabijem se negdje u ćošak i... Suza. Pa vidi, nisi nikad u takvoj situaciji bio, nikad nisi ni zamišljao da ćeš na ovaj položaj doći, na ovaj stepen toliko pasti, onda... A i ovo si prihvatio, ako sam te razumio, najviše radi... Pa radi nje, i radi nje ću, što se tiče mene, ću da raditi. Ako treba zvijezdu s neba, ja ću je skinuti. Za svoje dijete. Evo, već si spomenuo kako ti je znala, pa možemo tako reći prigovoriti, kako ima i drugi ja ili nešto. Pa jest, i dan danas to prigovara. Tata, prijateljice me zovu kod njih kući, kad odem kod njih kući, kod njih je sve sređeno, uređeno, imaju struju, imaju vodu, imaju ovo, imaju ono. Mi ne imamo. A ona uz svijeću, jel? Pa lampa, svijeća, kako se snađeš, fenjer. Je vam bar toplo? Pa jest, toplo jest. Jer ona zaspe... Kakvog je ona zdravlja? Pa da ti budem iskren, sad je ekstra zdravlja, kakvog je bila unazad, hajde recimo 6-7 godina, imala je par operacija na sebi, život joj je visio u koncu i tako dalje. Ozbiljno? Jeste. Sad dobro? Sad je, hvala Bogu, kodren. Kodren? Kodren. A kako Salko? O Salko za sad dobro, iako nisam, moram biti. Hoću, neću, ne pita me niko jesam dobro ili nisam. Trpiš? Trpim, guram, šutim i... jer imam i za koga. Ne smiješ plakati, čuo? Mija, mogu te pitat nešto? Da. Čuo sam da, pročitao sam tamo što si pričala sa tetom, ko ti je već ovdje sve bio, rekla si neke stvari da bi voljela. Ali isto tako, evo, tvoj tata, baba, evo kako želiš, on je rekao da se već neki ljudi odazvali, nešto su malo donijeli, jeli, nešto su pomogli u nekim stvarima. Odjeće, obuće, garderobe, paketiće donijeli, nešto malo hrane i tako. A ima li nešto, Mija, još da nisi dobila, da bi voljela? Ima li nešto da nisu donijeli? Donijeli su sve. Donijeli svega? Da. Dobila čak iz Amerike biciklo. Ona je skromna, znači. Pa skromna je, nikad neće reći nekome, joj treba mi to, hoćeš mi to posuditi, hoćeš mi to dati, nikad neće. I ako je pitaš i znaš da je to treba, ona će reći hvala, ne treba. Ja, svaka je čast. Odmah beba. Ja. Beba je najljetnija. Da. Za spavanje. Ko će s kim spavati? Ona s tobom ili ti s njom? Ja s njom. A ti s njom? Salko, znači donacije su počele dolaziti, evo, prisustvovali smo sada upravo jednoj. Jeste. Gospođa je zamolila da je ne snimamo. Da. Uglavnom, dolazi, obilazi vas, jel? Imate pomoći. Dolaze ljudi, nema šta. Svako, prema svojim mogućnostima, izlaze u susret. Dobar paketić mi je. Svako me hvala, pa da donese tačno iglu ili jedan bombon, puno nam znači. Jer ipak drugačije kad vidiš da ti neko hoće pomoć, da te neko hoće gurnuti, da ne toneš. Da te drži na površini, držite na površini. Da ne potoneš. Sine, moraš prvo ručat, pa onda slatkiše. Ovo je tebi. Hvala ti. Hvala ti. Evo, nek tvoj babo pojede. Babo neće. Hvala ti onda mi je. A tebi ovo? Ej, mila, hvala ti. Hvala puno. Nije zima, ali je hladno. Put je malo loš. Pa nije malo, poprilično je loš. A eto, hajde, volim da ti kažeš tako, nego da ja baš budem... Put je... loš, ovo je što se tiče, sad je još dobar, kad krenu kiše sve više i više rupa ima, tako da... Znači, definitivno uništi se, jel? Ja, pa nasip je, znači, pa onda voda ono raznese, odnese, proširi. Mi smo probali malo dočarati, snimiti ovaj put, ovamo, blizu si Živinica, ali eto, ne baš tako, tu se skrene, jel, sa magistralnog puta kod RH salona. Ja, kod RH salona. I makar nam vodi, jel, do ove kućice, znači, kogod bude želio... Ima kilometar i pol, makar da, tačnije. Kogod bude želio, znači, ovo je adresa. Ovo je adresa. Nema zvančne adrese, nema poštanskog broja. Nema magistralni put, maline, kod RH salona se skreće. A evo Salko, mi smo te dobili na telefon, možeš li nam izdiktirati svoj broj, znaš ga na pamet? Da. Kogod te bude želio dobiti, kontaktirati, pronaći, možete dobiti na telefon koji? 067 100 8625. Znači 067 100 8625. 8625 Salko Bajrić. Sam zapamtio? Jesi. Jesi. I Mija. I Mija. Ja ne znam njegov broj. Kako? Kako ne znaš? Ne znam njegov broj. Ne znaš sve brojeve, jel? Ne znam njegov broj nikako. Aha, ne znaš broj na pamet. Pa naučit ćeš. A šta si naučila u školi? Ovo sad kako si išla, jesi naučila koju pjesmicu? Još nisi. Hoće biti koja? Ne znam, da pitam učiteljicu. A, pitam učiteljicu. E, svaka ti čast. Ništa, evo, pozdravljamo tvoj razred, tvoju učiteljicu. Pozdravljam im hija i zahvaljujem usput na sve što su učinili, kompletna škola, Druga osnovna na Živinice, za nju, jer stvarno su se borili toliko da je prihvate, kako bi rekao, prihvatili su je s obje ruke. Evo, pitali smo djevojčicu, hajde ono što se kaže, opet dijete, pa možda malo i ne razumije najbolje ili neke stvari, a u suštini, šta bi vama promijenilo život? Znate šta bi mi promijenilo život, da vam budem iskren? Voda, struja i adaptacija ove kućice, ništa drugo. Ozbiljno? Ozbiljno. To je sve što bi ja želio i htio, ali kako će biti? Ne nova lokacija, ne kućica, nego ovo ovdje kažeš. Pa po mogućnosti ovo ovdje, ali jako... Komšijesti, kada kažeš, prirasa srce. Jesu, jesu. Pa evo primjer, doručak, ručak, večera, gde kafa, gde treba drva, treba uglja, treba ovo, treba ono, treba joj prevoz do škole, treba otići po nju u školu, znači sve komšije obavljaju. Ozbiljno? Boga mi. A to je možda i najveće bogatstvo opet, da se okruži takvim ljudima. Da ti budem iskren, komšiluk me je i digao iz pepela. Znači, mislio sam da nema više za mene nade. Došao sam tu, komšiluk, šta je ovako, onako, komunio, sve okej, sve u redu. Ponos. Nakon par dana, ajde da radiš kod mene, pa ajde ovako, ajde onako, i onda je pokrenuo sve te akcije i te objave. I evo, do vas. Evo, da ne stane kod nas, što se kaže, nego da to... Ja, ovo je stvarno, lavina se pokrenula tolika da ni ja sam nisam očekivao i mnogi ljudi. Da je se toliko humano ljudi pokazalo da su voljni i željni pomoć, da iskren budem, nisam se ni nadao. Evo, mi smo došli da saznamo, da vidimo iz prve ruke. Slike smo vidjeli, fotografije. Opet ja kažem, evo video će da pokaže malo više. U suštini i teška priča, a i topla jedna priča o samohranom ocu i njegovoj Miji. Ne imate samo jedno drugo, jel? Jedno drugo ima. De, zagrli. I dok sam živ životom, ja mislim da će to tako biti. Aferi. Mija, jesi šta zaboravila reći? Znači sve si dobila, jel? Ozbiljno. Samo osim laptopa. Nisam joj razumio, osim? Osim laptopa. Osim laptopa! Nabaci, hajde napravit ćemo onda nešto. Biće ako Bog da ide. Ne, nije nam to potrebno, nije nam. Ali nemaš ga na čemu napuniti onda? Pa nemam ni struje, nemam. Jel kod komšije ima baš struje? Ne, babu. Svi komšije, svi imaju struje, osim mene. Kod njih punim i lampu i telefon i tako. Samo ovdje nema. Nisu spojeni uopšte? Ne, ne. Struje nema ovdje, jer ovdje je bilo sve potopljeno 2014. I koje živije u objektima, renoviralo mu se i skidali se stari satovi, novi se stavljali. Ja, a ti si došao znači nakon? Nakon toga, da. Jer evo vidiš u razliku onih krovova i početak ove zgrade. Vidiš se ovdje početak, pola krova je nov. Da, struja je prepravljena, urađena, krovovi uređeni, eto. pohvalio si samog vlasnika tamo, jeli? Pa on je pokretač svega ovoga, da ti budem iskren. Da dođeš ovdje, da budeš tu, jel? Da, ne, pa ove humanitarne akcije i znači on je prvi pokrenuo i prvi je objave pravio i sve. Aha, dobro, dobro, dobro. I onda je od njega to sve krenuo, znači on je bio neki točak koji je pokrenuo sve. Eto, hvala, zahvaljujem, znači to je detalj koji nismo evo znali, ali očito se i on malo držao po strani, jel, malo tiši. Pa jest, malo tiši i povučen čovjek, ali za svake pohvale. Šadi, tata, bravo. Drago mi je, jaja. Ovo je komšija Ibro. To je... Tako je. Ma nahvalio te. Samo dragi Allah zna ode. Nahvalio te. Samo dragi Allah zna ode, a samo činim ono što mislim da treba, ništa više. A vidi, nismo, kako smo pričali, neke stvari možda nismo spomenuli. Dobro. Ali čujem krov. Ja, tako je, zvao sam majstora, znači majstor treba da dođe, evo očekujemo ga, znači da dođe, da vidi procjenu šta bi trebalo, da se zamijeni crijep, znači da se to uradi, to ne bi trebalo biti puno, znači moglo bi se napraviti i brzo. Najvažnije je da se pokrije, sve ostalo se more polako raditi. A Salko i Mija će ostati tu? Neće, oni idu tamo u stan, imam ja tamo stan, gdje bi oni bili privremeno u toj prostoriji dok se ovo završi, ako Bog daje. Ti im daješ svoj prostor tamo? Ja ću im dati prostor, ne treba mi ništa, ja to sam ja njemu rekao. I još šta njemu treba, on mora da završi prije svega da izvadi ličnu kartu, jer ju je izgubio. I znači sad... Procedura. Tako je, i to moraš čeka 15 dana za ovo, za ono, jer sve gdje bi, da on otvori svoj račun. Ne možeš ništa bez lične karte. Ništa bez lične karte, znači ne mereš ništa bez lične karte. Dobro, si uspio nju u školu upisati. Tako, ima ona svoju ličnu kartu, ono maloljetničku i rodni list, tako moja od Bađe mi šćerka, ona je sekretar u drugoj osnovnoj školi i ona je pomogla da se dijete odmah upiše. Tako da će ona moći za 6 mjeseci da završi razred, kao godinu, da bi nadoknadila, pošto ona ima 10 godina i malo kasnije. A kad je vidjela Ibru trči... Pa ne treba pričat, ja, ona što me kažu sve... Djevojčica je umiljata, toliko je fina, voli životinje, imamo mi cuke tu, držimo pansion i ona uživa u tome da ona nama tu i pomogne, jer cuke trebaju socijalizaciju, a mi što kažu radimo i ne možemo sustići baš da se igramo s njima, a to za nju dođe, tako je. Njoj igra i njima... Tako je, svi zadovoljni. Imamo prijatelje iz Danske i iz Engleske, koji nam izuzetno pomažu oko tih cuka, tako da pomažu i njima. Znači sve što im bude ovdje trebalo, ti naši prijatelji oto da kažu, samo da kažemo šta treba i ona će sve dobiti. Svaka je. Ništa, evo drago mi je što sam i vas upoznao. Tako je, i meni je drago da ste nam došli, ono što kažu, počinimo što moremo. Hvala. Nije to ništa mnogo, ba. Nije to mnogo, sve to se more napraviti onako ljudski, ali eto. Malo da se bolje uslovi za, što bi rekli. Dostojni čovjek. Da mu je da prezimi i njoj, razumiješ, da djete ima ono što kažu što je normalno, da ima ništa više ljudi, da je to toliko teško, a nije. Ljudi hoće pomoć, sabrali su oni dosta sredstava, dole i u Tuzli, Alma Čebić posebno, Dina Serjanić i Anela Peštelić iz Banovića, da se angažovali, Božo Mavrović iz Živinica, onda Adira Hvustić isto iz one gradske uprave, tako da ima ekipa ljudi koji javila se i pomozi.ba, tako da bi i oni ušli u to, što kažu tolika ekipa ne mere da ne urodi plodom, pa ja. Eto vaša, znači... Došli smo radi... Ja, nama je žao što mi nemamo recimo ovu televiziju .brat, pošto mi je na Totalu, tako da nemamo ni ovi naši lokalni televiziji, ali bare vidjet će neko ko će vidjeti. E, ako imate internet, tamo se mogu vidjeti priče na YouTube kanalu. Ako Bog da, ja. Znači ima telefon njegov, ima i mene ste zvali, čini mi se. Tako je, i onda pošaljite, evo, ovo i u mene sin i glavno pomaže tu što može. Vidi se ta sličnost, tu su brkovi, pa dobro je. Ma prepisuje, pusti ga. Ništa, sve što valja, znači ne treba dirati. Tako je, treba ga. Hvala vam, vidi bro, da ste živi i zdravi. Da vam dragi Allah nagradi, da vam je sasreću. Mija, ne batim ja, to. Ćao. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.